Pozdrav ljudi, Mati, ovdje Kolumination Gaming Portal i evo nas u novom videu. Ovo je 100. video na mom kanalu i danas ću vam pokazati kako ja zapravo snimam. Znači, prvo, programi koji vam trebaju, to su, znači, program za snimanje, znači, igrice, odnosno ekrana. Znači, sad imaju razni program, ja koristim Shadowplay, ali Shadowplay nije dostupan ako nemate GTX 600 seriju ili više grafičkih kartica. Također, preporučujem DxStory, Mirrorless Action i Fraps, pošto to su programi s kojima sam ja bio radio prije. Znači, kada skinete te programe i namjestite ih, znači, taj dio ja neću objašnjavati, pošto to je ono jako različito, zavisi od kojeg programa. Recimo Fraps, odnosno DxStory, koji sam ja koristio, i jednostavno settings i pogledajte kako čovjek namještava DxStory. Onda program s kojim ćete snimati mikrofon, pošto ja preporučam, ako želite imati kvalitetne videe, da snimate posebno zvuk iz igre i zvuk mikrofona. Znači, program koji ćete koristiti za to je Audacity, koji možete skinuti sa njihove glavne stranice. Znači, evo ga, to je taj program s kojim trenutno snimam ovaj video. Znači, ovi valovi se stvaraju, znači tisnuo sam ovaj gumb i krenuo sam snimat. Kada to imate, treba vam program s kojim ćete editovati video. Ja koristim Sony Vegas, najbolji program, znači Sony Vegas Pro 11 po meni, najbolji program za uređivanje videa. I onda vam još treba i Photoshop s kojima ćete uređivati ovakve slike kakve ja imam na kanalu, tipa vidite ovaj broj 2, broj 1, broj 4, broj 3, broj 5. Znači, to uređujete sa Photoshopom. Znači, prvo što vam treba kada ste sve to namjestili, idemo u igru. Znači, nebitno koju igru, recimo ovo. Evo nas sada u ovoj igri i sada kako namjestiti da kada vi snimate igru, znači sa programom, recimo DxStory, kako da snimate igru, kada snimate Audacity zvuk, kako da to spojite da bude sinkronizirano. Znači, ovako. Prvo stisnete Alt i Tab na tipovnici. Nakon toga će vam izaći iz full screena, znači pokrenete Audacity. Vi nećete imati ove valove, ali ja sad imam, pošto već snimam s njim. Znači, to je crveni gumb i zatim šutite jedno 20 sekundi, ne znam, zavisi koliko vi stavite te trake bez zvuka, onda će on snimat taj šum u pozadini, onda će ga jednostavno kasnije uništit, te će kvaliteta mikrofona biti 10 puta bolja. Znači, kada pokrenete ovaj crveni gumb, kada vam krene ovaj valović, odnosno neće biti valov, bit će sve ravna crta, zato što nećete naravno ništa pričat, ući ćete u igru. Stisnut ćete komandu za snimanje DxStory, znači možete namjestiti recimo Alt i F9. I zatim ćete, negdje na ekranu će vam pisati, recimo ako koristite DxStory, imat ćete gore lijevo FPS, naravno to se neće vidjeti u videu, ali vi ćete to vidjeti. Crvena slova, stisnete Alt F9, postat će recimo zelena, to znači da je snima. I zatim odete mišem negdje gdje je recimo, evo recimo možemo čak ići ovdje, i stisnete lijevi klik na to i isto vrijeme kažete pip, ili možete pljesnuti ili što god, ja radim uvijek taj zvuk pip, tako da bi na toj traci na Audacity napravio se onako veliki val. Naravno, ja ću znati u isto vrijeme da sam na video stisnuo play online. Znači, ajmo probat pip. Evo ga, sad se to pomaknulo i sad ću ja kasnije kad ću uređivati, jednostavno ću naći taj dio gdje sam rekao pip na audiju i naći ću dio gdje sam stisnuo play online i jednostavno stavit ću to u ravninu i to će onda biti sinkronizirano. Nakon toga, evo sad trenutno sve to radi, znači ja sam stisnuo bip i sad je vrijeme za snimanje. Sad kažem svoj pozdrav, znači pozdrav ljudi, Mati, ovdje Kolumination Gaming Portal, i kažemo što trebamo reći, naravno da snimamo video, radimo komentari na igru. I nakon toga, na kraju, jednostavno stisnete ponovno Alt F9. FPS, ako koristite DxStory, će postati crveni. I onda zađete opet Alt, Tab, izađete iz full screena i stisnete ovu žutu tipu. I evo ga, sad imamo našu snimljenu traku. Ovo sad, moj mikrofon koji sad čujete, nije poboljšana kvaliteta, zato što ne mogu snimati dva puta sa Audacity-em. I jednostavno sad ću vam pokazati kako da ovo edituje, da bude bolja kvaliteta, znači. Prvo što trebate napraviti je, znači ako poslušate sad ovaj dio, vidite ovo zeleno, znači to je sad šum u pozadini. Jednostavno, mikrofon loša kvaliteta, znači, mislim, mikrofon ima je odličan, inače većina mikrofona ima još gori šum u pozadini. Tako da jednostavno zaokružite taj dio trake, idete Effects, idete Noise Removal, odnosno evo ga. Meni sad piše drugačije ime, ali to je sve do vrste Audacity, odnosno do verzije. Idemo Get Noise Profile, double click na sve, Effects, Noise Removal i OK.
I zatim čekamo da on učita tu traku, da jednostavno makne taj šum iz pozdine. Samo će se čuti klikanje miša i ništa drugo. Znači, pogledajte sad ovo. Znači, vidite. Nema ničega, jedino kada klikne mišem ili nešto. Sad praktički kod se mjuto, što je ono pre dobro, znači naravno i profesionalno, što je odlično. Ako želite snimati što kvalitetnije, ponovno double click effects, idete ovo kompresor i stavite na između minus 15 i minus 20. Sad vi to možete rigati kako vi želite, meni za moj mikrofon paše minus 15, ne znam, svakom je drugačiji, tako da isprobavajte pa vidite šta je vama najbolje. Sad će ponovno to učitati i nakon toga će vaši valovi biti malo jači. Sam ćemo to mrvicu prorediti, idemo na normalize i stisnemo naravno dva put smo kliknuli na traku i minus 1.0. Nakon toga idemo na effects, idemo na equalization i stavit ćemo ovdje, idemo stisnemo ovdje, bass boost i ok, ništa ne diramo. Čekamo da ga očita, ponovno effects, equalization, idemo na treble boost, ništa ne diramo, ok. I zatim moj bas sad ima malo, odnosno moj glas ima bas u sebi, idemo na effects i stisnemo normalize, kako bi bilo to malo previše, da sad bude bolje za slušati. Sad ako poslušamo i dio trake. Pozdrav ljudima, ja ovdje Illumination Gaming Portal i evo nas u novom videu, ovo je 100. video na mom kanalu. Sad ako čujete, onako kao da imam bas u mikrofonu, odnosno kao da ako slušate onaj radio, kada idete recimo autom, sve kao vodite, uvijek možete čuti kako ovi pričaju, tamo imaju jaki bas na mikrofonu što smo dodali ovi, mogu se mi to i pojačati, ali ovo je sasvim dovoljno da se lijepo čujete. Vazimo dva put na to, idemo efekt, idemo dolje na hard limiter, što će urediti našu traku da ne bude preglasna, da ne bude pretiha, znači na minus 1.0 i system apply. Sad čekamo da ga očita, system close, dva put na traku, effects i još jednom samo normalize i ok. Naša traka je sad potpuno uređena, ona je sad kvalitetna i sve, nema šuma pozadine, ona je sad odlično uređena. Sad idemo file, export audio, nazovemo kako želite i ovo je WAV normalno i bilo gdje želite spremiti i system test save. I sad system za ok i on će izrenderati taj zvuk gdje ste vi odabrali, jednostavno ovo isključite, nebitno, i to je to, znači vaš zvuk je sada snimljen. Sad idemo na dio editovanja zvuka i samog videa. Znači, treba će nam program Sony Vegas, odnosno Sony Vegas Pro je dalje. Evo nas u Sony Vegasu. Sada prvo što ja radim uvijek je idem u moj folder gdje ja imam sve za YouTube. Idemo ovdje gdje imam intro, znači ako imate intro jednostavno bacite intro, ako nemate ne morate imati intro, nije toliko bitno, znači bacite intro, nakon toga idete pod snimanje, znači gdje smo snimali i sad šta smo snimali malo prije, to je bio, pošto ja snimam sa Shadowplay, meni on sprema automatski te foldere, a vama će vjerojatno biti ovakav video, ovakav nešto. Znači, zavisi kori ne koristite, ako koristite DxStory, što ja preporučam, jednostavno pogledajte na to tutorial na YouTube kako on funkcionira. I evo sada je vrijeme da ubacimo zvuk i video, znači idete u vaš folder gdje ste naravno to sve snimali. Evo ga, imam folder snimanje i idemo pod League of Legends, znači to sam snimao jučer, tako da sad ću vam pokazati, znači, postupak editovanja jednog mog videa. Znači, bacujem ga dole na traku. Evo ga. Zatim idemo, vraćamo se, idemo pod zvuk. Tu smo spremali onaj zvuk koji smo editovali u Audacity-u. Znači, a to je, evo ga, LOL ekipa, znači to, tako sam ga nazvao. I evo sad ćemo baciti i zvuk, znači primimo, znači lijevi klik i bacimo ga ovako dole. I sad ćemo ga sinkronizirati sa ovim videom, pošto naravno to sad nije, pošto ja nisam isto vrijeme krenuo snimati Audacity, nisam isto vrijeme krenuo snimati Shadowplay ili DxStory ili Fraps, što god. Znači sad ćemo ovdje doći na početak trake gdje je intro, zoomirat. I sad ćemo pogledat video. Znači, vidite kako sam stisnuo ovaj X, tu sam ja bio zapamtio da ću reći pip kada ja stisnem X, evo ga. To je tu, znači sad možemo sa strelicima ovako po stotinku micat. I zato jednostavno pomaknemo traku i stavimo tu dio ovaj bip i sad poslušamo ovo. Pip! Vidite. Sam to se malo zdjerao ako konj na veze, znači jednostavno isto vrijeme kad ja napravim tu radnju koju sam bio zapamtio, znači kliknuo sam X, kažem bip.
I zatim jednostavno taj dio nam nije bitan. Dođemo negdje ovdje gdje treba početi video. Držimo Ctrl L, stisnemo na ovu gori video, stisnemo S, to je za rezanje, sad sam prerezao traku. Držimo Ctrl L da označimo više stvari, evo ne moramo označiti. Stisnemo jednostavno Delete, opa, ovo nismo, Delete. I sada jednostavno primimo te dio trake, znači stisnemo smo Ctrl L na ovo dvije. I ja ovako malo u video stavim. Nakon toga idemo File i Save As, jednostavno spremimo to kako bi to kasnije ostalo nama. Da se ne bi nešto izbrisalo, ne bi slučajno Sony Vegas crashao, znači da možemo imati to spremljeno. Znači to je to, idemo se spremi i zatim stisnemo ovdje gdje ovaj zvuk od ovog gdje je igrica bila, gdje su ljudi pričali sa Skype-a, znači stisnemo na to lijevi klik. Insert, audio, volumen, onda na mene, insert, onda idem ponovno insert, audio, volume. Što sad radimo s tim, znači ovo je traka s kojom ja mogu misliti gore dolje, što bi ja pojačavao i stišavao zvuk. Znači ako je na sredini to je znači normalno, default, ako ide prema gore to je sada glasnije, prema dole iznad sredine je tiše. Prvo što radimo je, znači tisnemo ovdje dva put i tu i ovaj intro, on je dosta nebitan, znači jednostavno on sad čuje normalno. Znači dva puta smo stisnuli ovdje i malo desno od toga, te smo napravili dio ove točke. Sad ovo mogu micat, a ovo će ostati gdje je bilo, odlično. Znači, spuštamo dole. Zapravo ne, ostavit ćemo kako je bilo. Znači, Ctrl i Z je za undo, znači da vraćamo sve unazad. Znači, ovdje ćemo to staviti. I onda ćemo tu, odnosno tu ćemo pojačati, pošto ovi koji su bili samo na Skype-u nisu dovoljno glasno pričali, jednostavno moj Skype nije bio dosta jako pojačan pa je to dosta tiho, sad ćemo to poslušat. Znači pazite sad ovo. It's time for recording for YouTube. Jagodić. Ajde napravi. Znači su jako tihi, što ću sad napravit, ću stisnut ovdje. I vidite ovdje gdje piše nešto db, jednostavno to ću vam malo pojačat. Začnem sad. For YouTube. Jagodić. Kaj? Ajde napravi uvod za YouTube. Moj YouTube kanal, ajde. Da, da, da čujemo tvoj skill pozdravljanja. Znači, i to je to. Uglavnom, sada, ako želimo neki dio izrezat, jednostavno ovaj tu, znači ovako, stavimo do tog dijela, stisnemo S. Opa, krivo sam, pošto ja sad snimam i audio, moram stisnuti Ctrl na ovo, da bude označeno. S, i sad je to izrezano, recimo stisnemo ovdje S. Stisnemo tu, Ctrl, držimo, stisnemo tu i delete. Sam se omaknuo, jednostavno primimo ove dvije trake i spojimo. Ali ja to ne želim. Sad ćemo samo pogledat tu traku i editovati. Drugo što trebate znači želite one fade in, recimo da se nekako polako zacrnjuje slike, recimo ovdje na kraju. Jednostavno dođite gore u kut, dobijete ovaj tu, držite ovaj klik i pomaknite ovako. I sad vi možete jednostavno rezati tu traku da to bude što po vama ljepše, znači da bude više priče, što manje samo gameplay, naravno kakav ste youtuber, ako ste recimo neki lol youtuber, naravno samo priču ćete ostavljati, a ja pošto snimam i gameplay, znači meni je bitno da ljudi vide igru i grafiku kako ja to igram, onda jednostavno stavim i koji dio ja se o ništa ne pričam. Znači sad ćemo to krenuti editovati ovako, jednostavno neću baš previše komentari, znači imamo tu dosta videa, imamo video koje je čak 31 minutu duga, čak što moram skratiti jedno maksimalno 50 minuta videa, što će trajati dosta dugo. Ja ću jednostavno vratiti se kad to sve izeditujemo, znači te neke fore kako to editovati, jednostavno gledate video. Ja sam na drevom, evo. A ja sam njega dodao ka... ne, nisam ga. Znači, jednostavno, ako možete... O, Jagodić, kralju jedan! Znači, gledate video, ako želite nešto izrezati, jednostavno stisnite S i značite... Evo, sad smo izrezali taj jedan dio i opet smo ga vratili. Sad ako želimo sad neki efekt, možemo ići ovdje o transition, imate puno efekta. I sada ja ću odabrati ovaj tu cross blur. Jednostavno držat ću klik i bacit ću ga ovdje dio crta. Jednostavno sad da gledamo. Pušte svi kurac. Znači to je lagani blur i onda ponovno ću se vratiti na video. I sad jednostavno a ja sam njega dodao ka... ne, nisam. Se svi, o, ne, Jagodić kralju jed... Znači gdje niko ništa ne priča, jednostavno... Recimo, ovaj tu jedan dio je sad bio, eda gdje sam gledao na Skype-u nešto. Ne znam zašto sam gledao, sad da vidimo. Šalicu. Ne mogu igrati, čekaj. Da, bilo je tu, pitao me da ga dodamo kao, znači da stisnemo, znači označen sam ovdje trake sa Ctrl-L, znači kako označi trake da ponovno pokažem, znači,
Zovem gdje je taj dio sa Skype-om. Da, to je tu, znači jednostavno... stisnite ovdje. Jebukte, i stisnite, držite se trlo i stisnite ovdje dole. Znači stisnite S, i on to jednostavno izreže. I sada gledamo, ovaj dio mi treba. Ali gledamo kome, dalje video. Kome. Kada se ja ponovno vratim u game, to je ovdje. Znači zoomiramo sa scrollom, stisnemo S. Osjećamo oni gore, CTRL, ovo, opa, nismo izrezali ovaj dio. Kada ćemo to sad vratiti, znači S, ovdje CTRL, ovdje DELETE, ovdje CTRL, ovdje, držimo ljubi klik, stavimo ga ovdje. Jednostavno stavimo blur efekt na njega. Ili bilo koji drugi efekt, tako da bi sad, da bi pogledali taj dio. Volim te! Ja ga imam lagani ovaj blur efekt i to je sad izgleda dosta dobro. Jednostavno sad izrežite sve te nebitne dijelove iz videa. I kasnije možemo baciti neku pjesmu ili nešto. Ja ću sad izrezati sve te nebitne dijelove, zatim se vidimo kad izrežem sve to. Znači to i vi napravite jednostavno, znači S, on napravi ovu crtu, znači izreži taj dio, neki drugi dio S, jednostavno izbrišite nebitan dio. Vrlo jednostavno. Ako želite ubaciti tekst u vaš video, sad ću vam pokazati kako to napraviti. Jednostavno idete desni klik ovdje dole, na trake i insert video track. Nakon toga nađite, znači, s ovim tutulom mjesto gdje želite baciti taj tekst, samo da nađem taj dio. Ho, prolta, dečko! Evo, tu je sad. Znači, jednostavno dođem do tog dijela gdje želim da taj tekst počne. Desni klik na ovu tu traku i insert text media. Zatim ćemo otvoriti tako jedan... okvir gdje možemo napisati bilo šta, recimo... Samo da poslušam. To je rekla njegova mama o tom videu, tako da sad možemo sve to zaokružiti. Idemo ovdje, možemo odabrati neki font drugi. Znači nebitno koji font, samo da se vama sviđa. Ima ih dosta. Sada ja nađem neki... Moram. Tek toliko. E, može ovo, sad, evo, svi se čuo ovdje, svi se čuo enter, tako da dobim ovako, da nije istom redu, zatim možemo ići dole, i da bude to malo bliže jednom drugom, znači stisnemo ovo, i lijevi klik, ovako, s lijevo strelicom, i dobili smo tekst, zatim ga možemo malo smanjiti. Možemo promijeniti boju teksta. Znači što god hoćete možete napraviti, a ja ću staviti. Opa. Možda ovako nešto. I možemo dodati scale, sve nešto. Možemo dodati čak i crtu, odnosno oko slova da bude nešto. Recimo evo sad tako malo dodam ovog. Čete primijetiti. Sada da to pojačam. Zapravo, kao crno se stvara oko slova, što želimo i postići. Evo ga, ovako ćemo staviti. I sad, da taj tekst ne bude onak pregrub da skoči na ekran, nego da to onak lijepo dođe. To ćemo ovako malo povući, znači dođemo kut, povućemo, desni klik na to. Jednostavno da beremo bilo koji efekt. I sad pogledaj, sad poslušamo... Ečko! Znači samo to maknemo gdje je ona završila pričat. I možemo napraviti tako isto. Neki bit. O, jeli? Ma nije, pusti ga gospodin, on igra LOL s nama. Znači dobili smo to neki shifterski tekst, jedno samo možete bilo koji font staviti. Vi birate, znači nebitno. I jedno sam tako se ubacio tekst u Sony Vegas. Jako je bitno da je ta traka koju ste stavili tekst iznad ove trake. Gdje je LOL, pošto inače se neće vidjet, neće, jednostavno će ga LOL prekrit. I glavno to je to što se treba znat o tekstu, znači ja sam već izrezao jedan dio videa i jedan savjet, ako želite da imate neku drugu kompilaciju kao što ja sad imam od pol sata videa, opa, dojmo, više od pol sata videa je bilo kad sam krenuo, jednostavno imate ovaj tu dole lijevo. Primitivno je dok je... Sada je taj video ubrzan. Znači možete tako gledati gdje se šta dešava kako bi brže mogli editovati velike videe. I to je to.
Ja ću se odbaciti na editovanje i izvjeti to ću do kraja, pa onda se čujemo. I evo ga ljudi, sad smo izrezali sve dijelove iz videa i video koje nekad traje 30 i nešto minuta, sada traje svega 5 minuta, što je ono... I sad ide dio gdje možemo jednostavno urediti, recimo možemo dodati zvuk, možemo dodati, odnosno pjesmu neku u pozdini. I kada igrate neku igru, recimo igru Minecraft, LOL, znači neku igru gdje je u pitanju skill, gdje igrate ono s friendovima, gdje se bansi, a tad možete pustiti pjesmu. Ali ako igrate neku igru gdje snimate baš gameplay, gdje želite pokazati gameplay, recimo kako ja snimam, snimao sam State of Decay, Batmana, Spidermana, znači takve igre, nemojte puštati pjesmu, pošto ljudi vjerojatno žele čuti kako su zvukovi toj igri. Tako da sad, pošto smo igrali LOL, ovo je bilo neka zebancija s friendovima, stavit ću neku pjesmu, sada kako da stavite pjesmu. Imam preporuku da idete na YouTube i napišite NCS, zatim njihov kanal. Znači kanal od 2 miliona subscribera. Znači ovaj kanal postavlja stalno pjesme, ali bitno je to što su ove pjesme no copyright sounds, znači NCS no copyright sounds, što znači da nećete biti tuženi, odnosno da vas YouTube neće tužit za autorska prava, što je i ako ste ono već, ako već duže snimate na YouTube, naravno ne želite da vam kanal bude obrisan od strane YouTube-a, tako da koriste ove pjesme. Također imam ja još jednu metodu, a to je ova stranica. Ako igrate Minecraft i nakrajite nešto, recimo, sad ću vam pokazati, evo Kings of Phil Show, mislim da on to koristi, znači ako snimate ovako neke smiješne videe o Minecraftu i recimo on se dosta onako glupira dok igra igre, znači on je ozbiljan YouTuber, ako vi želite takav biti YouTuber, onda jednostavno idete na tu stranicu. Ja sam snimao jedan moj video, odnosno ovaj tu Minecraft Skyblock, gdje sam se doslovce zezo i bile su tako neke smiješne pjesme u pozadini, znači idete na tu stranicu, ovdje možete vidjeti vrstu pjesme, jednostavno da vidite šta god, action ili ne znam, šta god. Evo recimo pročemo ovo, search, ja vam ovdje izbaci neke pjesme, možete izbaciti listu, evo čujete. Možda većina vas prepoznaje tu pjesmu iz njegovih videa, ovaj, kako se zove, like, Kings of Hell Show. Znači, ako se sviđa za pjesmu, samo si se dovolj, imate tako, znači, hrpu pjesama, imate ovdje prije 12 stranice, tako da, jednostavno, to je odlična stranica ako želite snimati tako neke smiješne videe, ali ja sada želim snimati LOL kompilaciju, a to ćemo NCS koristiti. Znači, idemo ovdje. I slušajte pjesme njihove i pjesma koja vam se svidi. Sada kako skinut pjesmu, idemo na stranicu YouTube Converter. Evo ga, i sada. Ovo pjesma je odlična, znači kopirat ćemo link. I zalijepit ćemo ovdje Convert video. I download. I sad ćete jednostavno sebi skinuti tu pjesmu i zatim možete tako skinuti par pjesma. Ja sad imam video od 5 minuta, ovaj video traje 4,5. Dobro, namučit ću tu pjesmu da bude malo duža. Pokazat ću vam kako produžiti neku pjesmu i da to na kraju zvuči dobro. I glavno to je to što se tiče zvuka, sad čekamo da se to skine. I sad ću vam pokazati kako ubaciti neku sliku. Znači jednostavno idete na... Google skinete neku sliku, to svi znate. I nakon toga pronađete tu sliku. Evo ja ću sad naći neku sliku bez veze. Recimo, taj toliko da pokažem kako se to radi. Recimo, bacimo, jednostavno primimo i držimo i jednostavno bacimo ovdje gore. Sad, ako pogledamo taj dio, sad će biti ta slika na ekranu. Ali ta slika sad prije cijelog ekrana uopće se onaj LOL ne vidi, pošto puno YouTubera zna napraviti. Da onak iskoči samo slika negdje oko kutu, negdje bude kao neka smiješna situacija. A da to napravite, trebate imati sliku koja je PNG file. Znači, jedino slike PNG file se mogu tako ubacivati. A one uglavnom izgledaju ovako, znači idemo edit. Ovo je PNG, mislim. Ovo je PNG, znači i ovo. Znači, ako slika nema pozadinu, ako je jako prozirno oko nje, i ako je... Nemam sad properties, možemo vidjeti. Evo ga, PNG image, znači takve slike možete ubacivati u video
i da iza njih ne bude pozadina. Također u Photoshopu neku sliku sa pozadinom možete jednostavno zbaciti pozadinu iz nje. Sad jednostavno možete, kao što vidite, ja ne mogu sve pomicat, znači moram zoomirat. Stisnut ovaj tu event pen crop i sad mogu ovo pomicat i ovdje se pomicat. I sada ako uzmem moj prozor, mogu ovako smanjit, odnosno kada smanjimo se povećava ili povećate ovdje se smanjit. Također što mogu napraviti sa ovom slikom, je samo malo, vidite da je Sony Vegas malo zeznut pa ne možete ovako, ovo je izvan rezolucije, pošto slika je mala, tako da ćemo ovdje staviti i mogu napraviti da se rotira, a kako ćemo to napraviti, ovdje dole je taj toolbar za animaciju. Sada, evo dođemo ovdje, putimo rotation tool, napravimo ovo, dođemo ovdje, napravimo ovo, Recimo ovdje, napravimo ovako, zato što, wow, pravite ovako krugove, rolajte skroz, tako, zatim, da malo da zarolamo još, tako i, aha, samo ti maknu ovaj video, možda se ne vidi, i sad, tu stavimo i ovako ga malo, povećamo i odemo na kraj videa i okrenemo ga. To ćemo praviti kao da je lud ko ono, da se kreće brzo. Samo ja ga ne vidim sad gdje to. Dobro, ne treba biti to. Uglavnom, ajmo pogledati kako to sad izgleda. Aha, Genki. Znači tako možete rotirati slike, možete raditi neke gluposti ako želite. Tako se to radi. I evo naša pjesma je gotova, idemo ovdje, prikažu mapi, primimo je i ubacimo je u Sony Vegas. Većina, znači doslovce većina youtubera radi veliki problem kod ovog, a to je da je pjesma glasnija od samog videa, oni se ne čuju dobro i tako, znači i to puno youtubera radi, to sam ja primio tih problema, odnosno nekad bi se zalomilo, ja sam znala kako se to radi, ali nekad bi se zalomilo jednostavno da nisam shvatio da je zapravo pjesma bila preglasna. Sada kako vi stišete, znači poslušajte sad ovo. Znači apsolutno ništa se ne čujem. Kako stišati, već smo naučili, idemo insert, audio, volumen. I jednostavno, možete neki dijelovi imat glasnije, neki imat tiše, sve zavisi kakav je video. Recimo, ako snimate neki gameplay onako ozbiljni, kada je neke zanimljivo u igri, stišete skroz svoj mikrofon, a pojačate skroz igru. Tako da onako budete lijepi fade efekt. To HCL često radi, što je odlično. Znači to bi vam preporučio ako želite kvalitetne video, jednostavno polučimo ovo dolje da bude tiše. I ovo je glasno. Tako ako želite još kvalitetne video, da stišemo oko konja. Znači ako polučite skroz do dole, on je mutan. Znači jednostavno zoomiramo jako malo da bude tek toliko. I da, možete preciznije to riktati, imate ovdje desno ovo, db, kao što vidite. Pušite svi kurac. A ja sam njega dodao ne, nisam da. O, Jagodić, kralju jedan. Nemoj me ubit, molim te. Jagodić, ajme poštedi, nemoj igrat prejako, molim te. I kao što vidite, sad imamo pjesme, jednostavno želimo pojačati u nekom delu, znači smo ako tu. I tu, i sad ako vidite. Sve je to kao napravljeno kao, može se micat, crtilo z, da maknemo to i eto sad smo mi nekako editovali pjesmu. Sad tako želimo da bude pjesma duža, evo tu sad pjesma se završava i bude sve tiša i tiša. Znači dođemo kod tog dijela gdje je još donekle glasna, stisnemo s, naravno pazite da je samo pjesma označena da nije ništa drugo. Stisnemo ovdje, delete, uzmemo ovo, izrežemo recimo ovo. Ovo primimo, ctrlo c, dođemo do kraja, ctrlo v, i sada poslušam kako to zvuči, vjerojatno mutalo. O, to nisi ti! Stari moj, ti si gotov. A to je bio tvoj klon! A nemoj zez. Ovo zvuči jako dobro. Nisam skupio. Čara, cijel! Pozicija. A fokus na ovo blika. To na njega, e tako, lepo. Triple kill, ili ne? Penta. Ja sam pravi taj mjesto da vam je to da nije preglasno, da nije pretiho i
to je to što se tiče zvuka, odnosno što se tiče pjesme i općenito videa. Video je sad praktički gotov. Sada je jednostavno što možete ubaciti outro. Znači ja koristim svoj outro koji je već star puno i trebam se jednostavno baviti novi. Znači jednostavno moram napraviti, ne nabaviti, da bar mogu da mi neko napravi. Znači ubacimo ovdje i sada ćemo ovako dva put i stisit ćemo pošto smo ovom video jako pojačali ovaj gornji zvuk i sada slušamo jednostavno. Bad game. Sada je kako najgore ovaj... ova pjesma prestaje zato što smo izrezali onako čudno, znači primimo ovo, povučemo desni klik neki efekt, recimo ovaj i pajte sad ovo. Bad game. Znači jednostavno onako polako se stiša ova pjesma i dobili smo ovaj lijepi efekt. I sada možemo mi ubacivati ovaj tekst, onako želite neku smiješnu kompilaciju raditi, to sam pokazao, sliku sam pokazao i svašta nešto možete ovdje raditi. Ako želite onako u jednom kutu imate video, kako sam ja nekad znao raditi, ono, ako želite se prebaciti na ovaj video, kliknite ovdje. Kako to napraviti, jednostavno ubacite, ja ću sad ubaciti svoj intro, pošto mi je sad tu najbliže, jednostavno ubacite intro, ali gore, znači gore, kako da kažem, iznad samog videa originalno. Znači ako recimo snimate LOL, želite ubaciti neki video, neku smiješnu scenu, ali da se u pozadini vide LOL, znači jednostavno ubacite iznad, zoomiramo. Sad vidite intro pri svog ekrana, jednostavno to ne izgleda dobro. I sad ako vi želite reći, recimo stisnite na ovaj dio ekrana, to možete na YouTube na mjesto, ako kad neko klikne na neki dio ekrana da ga odbaca neki video, jednostavno kažete kliknite na ovaj dio ekrana da se odbaci na moj intro. I sada stisnite ovdje. I samo stisnite ovdje i jednostavno, ako odnosno povećate, ne smanjite. Jednostavno vaš će prozor postati ovako mali, jednostavno ga ovako možete primiti i staviti tu neki ovako kut. I sada ako vi pogledate to, taj video će zapravo fuck traja. Ali vi nemate nijednog tanka u timu. Pa pošto divo kojima, tako možete video staviti, tako se zapravo radi i outro sa tim malim dijelovima. Zatim možete ovdje mutat mikrofon, jednostavno dođite do vrha i povučite prema dola i jednostavno mutovite zvuk ovog videa. Ja ću to sad izbrisat, zapravo potpuno ću to maknuti svog videa, pošto mi ne treba to za LOL za zanciju i to je uglavnom kako editovati video kvalitetno za YouTube, da bude kvalitetan audio vašeg mikrofona. Znači možete neku pjesmu podijeliti ako želite i jednostavno izrežite ovako da bude lijepo. Imate ovaj fade efekt koji sam ja koristio, odnosno ovaj transition ovako, da se blura lagano, što je prelijepo. Imate tekst, znači uglavnom to je to što se tiče editovanja videa. Zatim imamo rendat, znači kako ćemo rendati. Jednostavno prije svega saveate ovo da vam se slučajno ne izgubi, idete ovdje. I zatim jednostavno s ovom Sony Vegasu prekopirate moje opcije koje ja koristim, samo što ću ovdje staviti na 8 bita, pošto jednostavno kompjuter mi to podržava i želio bi da mi to što brže bude gotovo. I zatim jednostavno vidite, to je uglavnom to što trebate koristiti. Ja koristim ovu HD kvalitetu 720p, ne treba mi ništa više trenutno, znači možda jednog dana to i povećam, imate ovdje audio, znači svašta nešto možete ovdje mijenjat. I uglavnom to je to, sistemo u redu. Još ću jednom provjeriti da mi je zvuk, ono znam je pjesma prema... Dođi Jagoda! To se zove ulta. Umalo Jagodić, umalo. Gdje me? Pa nema na maći, ne bitmo nijedan kill, evo. Pa nema na čemu, e? Neee! Gdje si Jagoda, kralju? Ajde, kreni na mene da te vidim. Koga? Vidim. Šta da me vidim? Ajde. Samo ti staje na te. Jagodić, savjet, imaš ultu. Evo ga, video je sada praktički spreman za YouTube. Sada kako to rendat, znači imam ovdje žuti ovaj neki tun, tu. Tume. Znači sada treba to rendat, kako to rendat, jednostavno sistite dva put na ovaj tu žuti vrag koji imate u kutu. On će vam zakružiti cijelu traku, ako nije jednostavno na mjestu da bude cijeli video u njemu, pošto to će se sve renderat. Što je plavo sada. Idemo file, render.s. I zatim počekao da sam da se očita taj prozor za renderovanje koji će se očitati, nadam se uskoro, evo ga. Ovdje možete ići odabrati da želite da vam se spremi, onda ime videa i zatim birate vrstu renderanja. Znači imate puno toga, ja vam preporučam ovaj tool, samo ovdje, mislim da je to ovo.
Da, to je to. Znači ovaj tu main, ovo neki MPEG2. I scrollate dole, imate ovdje 720:30. To je dobar render syntax, znači možete to koristiti. Jednostavno sisate na to. Možete ovdje customize, možete ovdje namjestiti ako želite nešto drugačije. Meni je ovo sasvim u redu kako ja imam. Stano u redu i možete ići na render. I onda će video će vam se krenuti renderat i to će biti gotovo, zavisi koliko vam je brz kompjuter i koliko dugačak video. I glavno to je to što se tiče renderanja, sad imamo još konvertanje i Photoshop. Dok se ovo rendera, idem u Photoshop da pokažem kako napravite neko sličicu za vaš video kakve ja imam. Prvo što sam ja trebao napraviti prije, ne znam da li se još uvijek to mora, pošto ja sam krenuo snimati prije skoro 2 godine. Na cijelom YouTube, znači on nije Cold Domination, moj jedini kanal. I tada sam trebao svoj YouTube kanal staviti na zemlju da bude Francuska, kako bi to bilo moguće. Da imate te sličice, sad ne znam da li je to došla ta opcija da to iza Balkana, ne znam stvarno. Uglavnom namjestite to, pogledajte na YouTube kako to namjestite da je to moguće, pošto po defaultu ne možete stavljati sličica, mislim, na vaše videe. Kako ja imam, sad ću vam pokazati. Znači, vidite kako sam postavio ovaj komentar i ovo sliku ove igre u pozadini. Jednostavno ima dosta toga. I to puno ljepše izgleda tako nego onako obično. Znači, kako to napraviti? Idemo ovdje, idemo pod moje programe. I pokrenut ćemo Photoshop. Zatim idete na Google, na Google slike odnosno, i pronađite nešto što vam se sviđa, što bi htjeli da bude vaš taj ta slika. Znači recimo, snimali smo LOL, odnosno League of Legends, sad ćemo vidjeti kako slika ima. Da bude nešto onako zanimljivo za sliku našu. Znači jednostavno stisnite to i možete naći neku super sliku. Uglavnom bitno je da vam ovdje rezolucija 640x360, to je premalo i ne bi bilo lijepo za YouTube. Znači ja tražim minimalno 280x720, to je neko lijepo HD slika. Tražimo sada neku lijepu sliku da bude za ovaj video. Jednostavno ovako možete gledati, opa, ova slika mi se čini super. Ova slika je cool, fuck, gdje je sad ono, eto je. Ajmo, stisnem, prikaži sliku, desni klik, ne kopiraj sliku, krivo sam stisnuo, spremi sliku kao. I spremit ćemo je, continue, i spremit ćemo je na moj folder, odnosno moj folder gdje spremam te slike, to je ovdje slike, tamo ne edit. Znači LOL ekipa. Znači kao što vidite ovdje imam dosta videa, odnosno dosta slika za editovanje, idemo save. Nakon toga ćemo naći drugu sliku, pošto ovako po ovoj slici, znači ove ženske, se zapravo ne zna o čemu se radi. Tako da ćemo ponovno opisati League of Legends. Opa, League of Legends, slike. Samo to ćemo sad na kraj dodati nešto epic, to je PNG. Ono što smo prije spominjali, znači dobit ćemo League of Legends logo koji nema pozadinu, znači pozadina je izbrisana. Kako ćete znati da je izbrisan, imat će ove kocke. Prikažu sliku, jednostavno skinut ćemo sliku LOL PNG. I nakon toga nam treba još neka slika koju bi mogli uzeti, a to je, pošto smo igrali 3v3, sisat ćemo 3v3 PNG, možda nađemo neku lijepu sliku i da ne moramo vlastiti tekst raditi. Ne znam baš za ovo, vidjet ćemo, proćemo, ne znam, možda ovako ima, nema ni to, vada ima neka igra pod ovim imenom, čim je to izbacio. U redu, nebitno, trenutno nemamo to što smo htjeli. Idemo sad ovdje open, ja već imam spremljeno ovaj, znači idemo pod vrsta, znači ja ću spremljam to komentar i to kako mi to inače piše.
Sad ćete vidjeti kad se sistem otvori. Sad ćemo malo pričekati da nam učita taj stari koji smo koristili, sistem OK. I onda će nam učitati ovaj moj Far Cry koji sam snimao davno još i to mi je taj stari, ta stara slika, znači onda bićemo Far Cry. Odemo na ovaj Google Chrome, prikažu mapi, uzmemo, sad ne znam, prvo ćemo ovu žensku uzeti, gdje je sad ona, prikažu mapi, evo je, znači uzet ćemo sliku, dođemo do Photoshopa, opa ne, do Sony, do Photoshopa, možemo jednostavno ići gore i ono ubaci sliku kako već ide. Da, Photoshop mi sad nešto zezo, ne znam šta je. Idemo ovdje, prikažu mapi, evo je, i ubacimo sliku jednostavno ovdje. Evo ga, meni je ta slika automatski već iza. Sad ću samo malo povećati pošto rezolucija nije savršena. Evo ga, ovako ćemo staviti. I zatim idemo ponovno prikažu mapi. Naći ćemo onaj League of Legends png file. Evo ga, ubacujemo njega. Evo ga. Sad ćemo ga samo malo povećati da to izgleda malo bolje. Zerotirat. Evo ovako ovdje. I sada stavljamo 3x3. Znači kako dobiti lijep tekst, odnosno lijep font. Idemo na, recimo, idemo na stranicu da font. Se zove stranica i tu možete naći puno dobrih fondova koje možete koristiti za editovanje svega. Sad će ga naći, također ove fondove možete koristiti i u i u vašim videima na Sony Vegasu. Evo sad će naći. Idemo se ponovno file, open, ono što smo malo prije spremili, a to je ovaj LOL Zezancija. Evo ga, otvorit ćemo to i sad ćemo imati ovaj font. Sada pogledamo još jednom ime, kako se on zvao bio. Shoes, wow, ok, super ime za font. Kako dodati tekst u Photoshop, jedno stisnemo ovo T, stisnemo ovdje i napišemo šta god. Znači 1v1, mislim, aha, evo ga. Sada idemo ovdje i evo ga. Dobili smo to što smo htjeli, mijenjamo boju slova u, evo sad i nešto drugo, recimo. Tu je lijepa LOL zlatna slova izgledala cool. Malo tamnije. I svi smo ok. Svi smo sad na to. CTRL-T i možemo ovako zvući to da bude lijepi veliki font. Samo ono dosta loše izgleda. Ono se ne vidi se kvalitet, tako da ćemo boju morat promijeniti. Apply. Uzet ćemo to. Uzet ćemo boju, recimo, plavu. Uzmijem se to vidi. Bijelu, još gore. Evo ako nešto izgleda sasvim u redu i to je to, dosta solidna slika, nije ništa pretjerano, ali je ok. Zatim imamo file, save as, i ovdje stavimo jpg file i lol ekipa i na, recimo samo i sada samo spremim za gdje želite to spremiti, save i ok. Jednostavno isključim to, nebitno. I zatim je to zapravo to, ljudi, imamo sve spremno za YouTube, samo još moramo video pričekati da se renda do kraja i nakon toga treba ćemo program koji je free za download, a zove se konverter, samo malo da provjerim. Free video evo ga, zove se Freemake. Znači program koji će vam sljedeći trebati je Freemake, ovdje ga možete skinuti i nakon toga kad ga pokrenete, sad ću pokazat. I evo nas, ljudi, na samom kraju, sad trebamo samo konvertirati video kako bi bio manji, kako bi se brže uploadao na YouTube i mi smo gotovi. Znači tražimo video LOL ekipa i tu MP4. Zatim ovdje odaberemo gdje želimo da se to
da se to renderuje, istisnemo convert i to je to ljudi. Sada samo počekamo da se to završi i imamo spreman video za YouTube. I ljudi, to je to kako snimati kvalitetno za YouTube, da imate kvalitetan audio, da imate kvalitetnu sliku. Ja se nadam da vam se svidio video, ako je, nabacite like i subscribe i to je to, pozdrav. Ima toliko ugljena, a ona... Znači crvene gljive. Da, onako crvene. Moving like the speed of sound. At least we're shocking. He can keep on the ground. Can't stay in one place.